Prisjećamo se velikana koji su jedan mali grad na rubu Austro-Ugarske monarhije učinili modernim mediteranskim evropskim gradom. Grad Split je postao moderan pobjeda narodnjaka 1882. Napravili su jednu kvalitetnu tranziciju i ti ljudi koji su u ovoj zgradi 28. listopada 1882. imali prvi put konstituirajuću sjednicu u kojoj su izabrali gradonačelnika Brajo Bulata, a veliki Brajević je pogovorio kao najstariji vijećnik prvi put hrvatski u novoj općini, je datum kojega se želimo prisjećati. Prisjećamo se svih velikana koji su i nakon Gaje Bulata gradili taj grad velikoga Ivana Manđera, potom braću Katalinić, Vicka Milića i velikoga Anto Trubića. Tih devet ljudi koji su obilježili transformaciju grada do 1918. su danas, ćemo popodne muzeju grada otvoriti izložbu posvećenu njima nakon velikog zbornika kojega je izdalo Društvo prijatelja kulturne baštine, a na poticaj grada i uz potporu grada. Vicka Milić, čovjek kojega su zaboravili, kojega su Splićani 59. u onom rušilačkom, nerazumnom pohodu rušenja tog građanskog groblja na Sustipanu, zbog toga jer on nije imao svoje nasljednike, bacili su njegov grob u more. Danas sam odnio cvijeće Ivanu Manđaru, čovjeku koji je naslijedio velikog Gaju Bulata, čiji su potomci njegove ostatke prenijeli sa Sustipana i pokopali ga u obiteljsku grobnicu, koji je izostavljen iz ovog dosadašnjeg protokola, danas smo ga uvrstili u protokol. A Vicko Milić, zato je to čovjek koji je napravio velike stvari, koji se borio i sa birokracijom, sa korumpiranom birokracijom u Beču, koji je stao na rep isto tako korumpiranim ljudima u ovome gradu i uspio.